Vodite brigu oko tečnosti teksta. Bilo bi super kada bi tekst radili s profesionalcima. Speakerom, toncem, copywriterom, lingvistom, ali najčešće nemate tu opciju niti budžet. Zato evo par savjeta kako voditi brigu oko protočnosti i izgovorljivosti teksta. Neki put kad riječ završava s jednim slovom, a iduća riječ započinje sa istim tim slovom, one se prirodno spajaju po zvučnosti. A vi to recimo ne želite zato što narušava jasnoću poruke. Situacije kao sa mnom morao, sa mnom morao, jer je Rob bio tamo, jer je Rob bio tamo. Stol leži na podu, stol leži na podu, stol leži na podu. Pomalo omalovažavajuće, pomalo omalovažavajuće. Taj zadnji čak ni ne zvuči loše. Slova kao što su b, m, n, l, koja su po svojoj prirodi ljena, znaju dodatno otežati izgovor rečenica ili riječi. Ili kako stručno kažemo, despretnizirati ih. To sam sad izmislio. Znači, samo promijenite formu rečenice ako dolazi do ovakvih džumbusa. Speaker će najčešće morati brzo izgovarati tekst i ovakve situacije znaju doći do izražaja. U tehničkom smislu slovo p može biti problematično, zato na mikrofon stavljamo pop filter, to je ovo tu. Pop filter filtrira zračni pritisak na osjetljivi mikrofon. I sada znate kako zvuči kada ga se ne koristi. Ako možete, izbjegavajte i previše sibilanata. Na štriku se suši šuštavi šosić. Šta? Strašan šišmiš! Naravno, uvijek ih ima i uvijek će ih biti. I zato kod miksanja zvuka koristimo nešto što se zove deeser. Evo na primjer deesera kad je pretjeran. Na štriku se suši šuštavi šosić. Šta? Strašan šišmiš! Zbog toga što je hrvatski dosta oštar jezik, također je poželjno izbjegavati nepotrebne oštrine. Preformulirajte riječi kao što su pritišćući u pritiskanje ili koji je već primjereni oblik. Ili preformulirajte rečenicu. Izgovarajte tekst kao da ste speaker ili još bolje kao da nastojite impresionirati nekoga.